Sve vas lijepo pozdravljam, hvala Isus i Marija. Tema je dakle o daru jezika i daru tumačenja. Pa ćemo početi sa Evanđeljem po Marku, 16. poglavlje, 17. do 18. redak. Ovdje je lakše tako sjediti, budući da imam tu Sveto pismo. Dakle, Evanđelje po Marku, 16. poglavlje, 17. do 18. redak, kaže ovako. I reče Isus svojim učenicima: pođite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje svemu stvorenju. Tko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. A ovi će znakovi pratiti one koji uzvjeruju. U ime će moje izganjati zloduhe, novi će jezicima zboriti, zmije uzimati, i popiju li što smrtonosno, neće im nauditi. Na nemoćnike će ruke polagati i bit će im dobro. I Gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjede s desna Bogu. Oni pak odaše i propovjedahu posvuda, a Gospodin surađivaše i utvrđivaše riječ popratnim znakovima. Dakle, Isus šalje svoje učenike u svijet, u evangelizaciju, u donošenje radosne vijesti o Božoj ljubavi, o spasenju po Kristovom križu i uskrsnuću. Oni odlaze, propovijedaju, a Gospodin surađivaše s njima i utvrđivaše riječ, ono što su oni govorili, popratnim znakovima. Bog je bio uz svoje apostole, uz svoju crkvu i sve ono što su oni ljudima govorili je Bog utvrđivao popratnim znakovima, raznim znakovima. Evo, čuli smo koji će to biti znakovi koji će pratiti one koji uzvjeruju. U ime će moje izganjati zloduhe. Evo, dakle, to je služba koja postoji u crkvi, možda ne u dovoljnoj mjeri danas, ali evo, to je nešto važno, služba izganjanja zloduha. Novi će jezicima zboriti. Ovo može se odnositi na to da će kršćani koji žele evangelizirati svijet morati naučiti i jezik nekog naroda u kojem djeluje. Treba učiti onda, ako neko ide za misionara u neku afričku zemlju, južnoameričku, morat će naučiti taj jezik. I Bog će mu biti na pomoć u tome, ali ovdje također možemo iščitati da se radi o daru jezika o kojem je večeras riječ. Tako da Isus najavljuje da će njegovi učenici, oni koji uzvjeruju, evo, imati taj dar. Naravno, ne moraju imati svi, ali taj dar će biti prisutan. Zmije uzimati. Evo, pada mi na pamet iz života svetog, to jest sluge Božega Ante Gabrića, našeg hrvatskog Isusovca, misionara u Indiji. On je tamo cijeli život djelovao kao svećenik, Isusovac, misionar. Često je živio u skromnim uvjetima i bio u jednoj kolibi, i onda kad je nakon nekog vremena, morao preseliti, ta koliba se srušila, onda je, jedna ili više zmija iz nje izašla. Cijelo vrijeme su lijepo živjeli zajedno i nije bilo problema. Popiju li što smrtonosno, neće im nauditi. Na nemoćnike će ruke polagati, bit će im dobro. Evo, razna čudesa, razne znakove Bog daje. Kroz povijest crkve bilo je mnoštvo toga i za svakog sveca koji je proglašen svetim ili blaženim mora biti u postupku proglašenja jedno čudo ili dva. Tako da oni koji se bave u crkvi kauzama za proglašenje blaženima i svetima, oni su naviknuti na čuda, tako je rekao jedan svećenik, kad se stalno susreće sa raznim čudima koja su potvrda i nečije svetosti s neba. No, da ne širim temu, ovaj mali uvod bio, dakle, dar jezika je jedan od tih znakova koji će pratiti one koji
uzvjeruju. Evo tako kaže Isus. I vidimo vrlo brzo ostvarenje toga u dijelima apostolskim na dan Pedesetnice, na dan silaska Duha Svetoga na apostole, kada je rođena crkva. Dakle, vidimo da se ostvaruje to Isusovo obećanje. Pročitat ću dio tog teksta, vjerujem da nam je svima više manje poznat. Dakle, kad je napokon došao dan Pedesetnice, to su dijela apostolska 2. poglavlje, svi su bili zajedno na istome mjestu. I eto iznenada šuma s neba, kao kad se digne silan vjetar, ispuni svu kuću u kojoj su bili. I pokažu im se kao neki ognjeni i razdijeljeni jezici, te siđe po jedan na svakoga od njih. Svi se napuniše Duha Svetoga i počeše govoriti drugim jezicima, kako im već Duh davaše zboriti. A u Jeruzalemu su boravili Židovi, ljudi pobožni iz svakog naroda pod nebom. Pa kad nasta ona huka, strča se mnoštvo i smete, jer ih je svatko čuo govoriti svojim jezikom. Svi su bili izvan sebe i divili se govoreći, gle, nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako to da ih svatko od nas čuje na svojem materinskom jeziku? Parti, Međani, Elamljani, žitelji Mezopotamije, Judeje, Kapadocije, Ponta i Azije, Frigije i Pamfilije, Egipta i krajeva libijskih oko Cirene, pridošlice Rimljani, Židovi, sljedbenici, Krećani, Arapi, svih mi čujemo gdje našim jezicima razglašuju veličanstvena djela Božja. Dakle, o čemu se radi? Židovi su kroz povijest, zbog raznih okolnosti ratova, raselili se po raznim okolnim zemljama i osim što su živjeli jedan velik dio Židova u Izraelu, mnogo ih je živjelo u okolnim zemljama. I onda su dolazili na blagdane važne u Jeruzalem, evo, dati Bogu slavu, sudjelovati u bogoslužju hramskom i tako. I tako su došli iz okolnih zemalja na dan Pedesetnice, židovski blagdan, evo, iz različitih tih kraja. Znači, Židovi koji su živjeli u drugim zemljama. I sad njihov materinski jezik, osim što su valjda znali hebrejski, jer su Židovi, ali su već dugo živjeli u tim zemljama, pa im je materinski jezik postao jezik te zemlje. I sada su oni došli u Jeruzalem i čuli su apostole kako govore, kako slave Boga na tim njihovim jezicima tih naroda gdje žive. I to je bilo čudo. Kako? Oni su Galilejci, oni ne znaju taj moj jezik, moje zemlje u kojoj sada živim, kako oni mogu govoriti tim jezikom i to tako prekrasno razglašivati veličanstvena djela Božja. Evo, novim će jezicima zboriti, kaže Isus, i to se ostvaruje na dan Pedesetnice, evo, prvi puta događa se, evo, to čudo Božje. Ovdje je dar jezika, postoje, znači, moglo bi se reći, dvije varijante tog dara. Jedna je govor u drugim jezicima, u smislu propovjedi, u smislu navještanja o Bogu drugima, i ta varijanta tog dara se dogodila na dan Pedesetnice, a postoji i molitveni oblik dara jezika, kada se radi o molitvi tvojoj prema Bogu. Znači, govor u jezicima, dar jezika kao govor, dar jezika kao molitva. Pavao u prvoj poslanici Korinčanima kaže sljedeće, prva poslanica Korinčanima, 12, to poglavlje, samo da nađem, dakle, 1. do 31. redak. Pavao govori o crkvi koju uspoređuje sa tijelom. Evo, crkva je mistično tijelo Kristovo i to tijelo ima određene dijelove tijela, udove, i onda Pavao govori, evo, netko je u tom tijelu kao oko, netko je kao uho, netko kao njuh, nos, neko je ruka, neko je noga.
I svaki dio tog tijela je važan i ne treba se netko osjećati manje važnim zato što u tom tijelu crkve nije na nekoj službi, nego je na nekoj drugoj službi. Dobro, dakle, Pavao tu hoće reći svaki kršćanin, svaki član crkve je vrijedan i jednako važan, koju god da ima službu ili dar. I onda kaže, vi ste tijelo Kristovo i pojedinačno udovi. I neke postavi Bog u crkvi. Prvo za apostole, drugo za proroke, treće za učitelje, onda čudesa, onda dari liječenja, zbrinjavanja, upravljanja, razni jezici. Zar su svi apostoli, zar svi proroci, zar svi učitelji, zar svi čudotvorci, zar svi imaju dare liječenja, zar svi govore jezike, zar svi tumače? Evo, ovdje apostol Pavao postavlja stvari lijepo, zdravo, kaže, ne mogu svi imati sve darove. Neko će dobiti dar čudesa, ne moraju svi, kamo bi došli da svi činimo čudesa. Bilo bi dobro da ima više tog dara danas u crkvi, otvorenosti za ove darove, ali neće to imati svi. Zar su svi apostoli? Ne mogu biti svi biskupi, ne mogu biti svi svećenici. Da smo svi svećenici, ne bi bilo poroda. Zar svi imaju dare liječenja? Zar svi govore jezike? Evo, premda je dar jezika u zajednicama koje su otvorene za karizme Duha Svetoga, dakle, koje se s njima upoznavaju, poput evo ove zajednice, vrlo česti dar, kojeg će možda dobiti većina članova zajednice. Dakle, dar tumačenja je puno rijeđi, reći ću nešto o tome. Dakle, nije potrebno da svi tumače. Dovoljno da u jednoj zajednici ima jedna, dvije osobe koje tumače ono što netko moli ili govori u drugom jeziku, po Duhu Svetom. Ali čak i dar jezika neće dobiti baš svi. Kaže, zar svi govore jezike? Evo, mogu reći, nekoliko osoba sam kroz svoj do sada život malo govorio o tom daru, približio im taj dar jezika i uputio na koji način ga mogu primiti, i par osoba ih je taj dar onda možda isti dan ili sljedeći dan primilo. Evo, tako su postupili u molitvi, zatražili Gospodina i pripremili se i dobili. Ali jedna recimo djevojka iz jedne prijašnje župe gdje sam bio, odlična djevojka, draga, pobožna, isto tako sam joj sve rekao i molila, ali nije ga dobila. Jednostavno, eto, iz nekog razloga Bog njoj nije dao taj dar. Iako je taj dar jezika vrlo čest u kršćanskim zajednicama, otvorenima za karizme Duha Svetoga, tako da velik dio često onda ima taj dar, ali to ne mora znači da će ga baš svi dobiti. I to ne znači da taj koji ga nije dobio je manje vrijedan ili nešto. Ok. Dalje, Pavao u poslanici Rimljanima, 8. poglavlje, 26. do 27. redak, objašnjava, možemo reći, ovo je važan tekst koji zapravo objašnjava svrhu tog dara jezika. Kaže, tako i Duh Sveti potpomaže našu nemoć. Doista ne znamo što da molimo kako valja, ali se sam Duh za nas zauzima neizrecivim uzdasima. Dakle, ima situacija kada ne znaš što bi i kako molio, a imaš potrebu, ali ne znaš kako. Jako je važno moliti u redovitosti kršćanskog života na svojem materinskom jeziku, našem hrvatskom. Bog zna sve jezike i razumije svaki jezik, i na hrvatskom razumije i kajkavski, i čakavski, i štokavski, sve. Bog savršeno razumije sve jezike i slengove i tako dalje. I važno je da se molimo prije svega na svom jeziku, umom, da razumijemo ono što govorimo, da izražavamo ono što nam je u srcu. Ali ponekad ne znaš kako bi molio i što bi Bogu rekao, i imaš potrebu. I onda ovaj dar, molitveni dar,
jezicima, dakle, je pomoć. Da sebe izraziš pred Bogom kroz taj dar. Jer to je dar koji Duh Sveti vodi. Ti moliš, izgovaraš riječi koje doduše ne razumiješ svojim umom, ali to su riječi koje su nadahnute Duhom Svetim. Duh Sveti vodi tu molitvu i izražava tvoje srce pred Bogom. Poslije ću još malo na primjeru to ilustrirati. Evo, zato to je svrha tog dara, da osim što moliš, to je najvažnije, na svojem jeziku, pred Bogom, umom, kako kaže Pavao na jednom mjestu, ovaj dar ti pomaže da moliš i onda kada ne znaš točno izraziti svoje srce, a imaš potrebu, jel? I onda je to pomoć da Duh Sveti te izražava pred Bogom kroz taj dar. U prvoj poslanici Korinčanima imamo jedan jako važan tekst gdje Pavao govori o karizmama u toj zajednici korinskoj. U korinskoj kršćanskoj zajednici bile su prisutne razne karizme i ono što je problem kod karizmi, nije problem kod karizmi, nego može biti problem kod načina na koji se one koriste. Može nastati i krivo korištenje određenim karizama, preveliki naglasak na nečemu i može nastati svojevrsni nered u nekoj zajednici. I Pavao je primijetio da u korinskoj zajednici ima dosta nereda, da se krivo stvari rade, krivo karizme koriste i onda, evo, kad čitamo 14. poglavlje prve poslanice Korinčanima, vidimo da Pavao hoće napraviti reda. Tak, tak i tak. Ovak da, ovak ne. Evo, slušajmo. Ovo je baš važan tekst. Kaže, težite za ljubavlju, čestite za darima duha, a najvećma da prorokujete. Jer tko govori drugim jezikom, ne govori ljudima, nego Bogu. Nitko ga ne razumije, jer duhom govori stvari tajanstvene. Imali smo slavljenje, pjevali smo pjesme i u određenim trenucima čuli ste kako neki nešto lijepo pjevaju na nekom jeziku, ste primijetili, vrlo lijepo, nježno. Dakle, evo, nitko ga ne razumije, jer duhom govori stvari tajanstvene. Ali to su bile Božje riječi, lijepe riječi, nadahnute Duhom Svetim, ali koje nećemo razumjeti kad slušamo. Zato Pavao u zajednici, kad je sastanak, daje prednost prorokovanju, propovjedanju, znači na materinskom jeziku, kao što, evo, i mi tome dajemo prednost i danas. Kaže, tko pak prorokuje, ljudima govori, izgrađuje, hrabri, tješi. Tko govori drugim jezikom, sam sebe izgrađuje, i to je dobro. Znači, evo, molitveni oblik dara jezika je važan za osobnu izgradnju, za izgradnju našeg duha, naše vjere, naše povezanosti s Bogom. A tko prorokuje, crkvu izgrađuje. I ovdje Pavao u kontekstu sastanka zajednice daje prednost prorokovanju pred govoru u jezicima. Ali možemo izvući zaključak da u tvojoj osobnoj, kad si sam s Bogom, molitvi je jako koristan ovaj dar, da ga koristiš za osobnu izgradnju, evo, tvojeg odnosa s Bogom. A kad se sastanemo, onda je korisni dar prorokovanja, jer se tu onda izgrađuje crkva, zajednica. Kaže, a htio bih da svi vi govorite drugim jezicima, zanimljivo kako kaže Pavao, ali više da prorokujete. Jer veći je tko prorokuje nego li tko govori drugim jezicima. To Pavao govori u kontekstu sastanka. Jel? Na sastanku zajednice važnije je prorokovanje nego li drugi jezici. Osim ako protumači crkvi radi izgrađivanja. I sada on to argumentira. A sada, braćo, kad bi došao k vama govoreći drugim jezicima, što bi vam koristilo kad vam ne bih priopćio bilo otkrivenje, bilo spoznanje, bilo proroštvo, bilo nauka? Ako neživa glazgala, svirala ili citra, ne daju razgovjetna glasa,
kako će se razabrati što se to izvodi na svirali ili citri? Ili ako trublja daje nejasan glas, ko će se spremiti na boj? Tako i vi, ako jezikom ne budete jasno zborili, kako će se razabrati što se govori? Govorit ćete u vjetar. Toliko recimo ima na svijetu vrsta glasova, nijedan bez značenja. Ako dakle ne znam značenja glasa, bit ću sugovorniku tuđinac, a sugovornik tuđinac meni. Tako i vi, budući da čeznete za darima duha, nastojte njima obilovati radi izgrađivanja crkve. I onda nastavlja, stoga, tko govori drugim jezikom, neka se moli da može protumačiti na sastanku, jel? Ako neko govori drugim jezikom, neka se moli da može protumačiti. Ako se drugim jezikom molim, moj se duh moli, ali um je moj neplodan. Što dakle? Kaže Pavlo, molit ću se duhom, u daru jezika, ali molit ću se i umom. Molit ću se duhom, molit ću se i umom. Dakle, i jedno i drugo. Znači, molitva na materinskom jeziku, a molitva u duhu. I jedno i drugo. Pjevat ću hvalospjeve duhom, neki su pjevali u duhu, ali pjevat ću i umom. Većinom su pjevali umom na hrvatskom. Jer ako Boga blagoslovljaš duhom, kako će neupućen reći amen na tvoju zahvalnicu? Ne znaš što govoriš. Ti doduše lijepo zahvaljuješ, ali se drugi ne izgrađa. Evo recimo da je sada David tu došao i počeo koristiti dar jezika, nije ništa nas pozdravio na hrvatskom, nego samo govorio u daru jezika. Evo, Pavlo govori o tome, to nema smisla. A takve stvari su se događale, znači bilo je malo nereda i ludosti, jel? U toj zajednici Pavlo radi reda. To se može dogoditi kad se pojave karizme, da se, nekako napravi senzacija od njih, pa se samo one ističu, a zdravi razum se postavi po stranu. To nije dobro. A kaže, hvala Bogu, kaže Pavlo, ja govorim drugim jezicima većma nego svi vi. Tu se Pavlo malo pohvalio. Ja govorim drugim jezicima više nego svi vi. Znači, hoće reći, to je nešto lijepo, važno, dobro. Ja koristim taj dar, više nego svi vi. Ali kaže, draže mi je u crkvi reći 5 riječi po svojoj pameti, da i druge poučim, nego li 10.000 riječi drugim jezikom. Evo, znači Pavlo samo daje kontekst. Kad se sastane zajednica, crkva, susret, dajemo prednost prorokovanju, reći ću po svojoj pameti 5 riječi, kada pripremit ću propovjed, govor, nego li sad da tu 10.000 riječi drugim jezikom. Ali kad sam molim, onda ću se moliti i umom i duhom, i na svom jeziku i koristeći ovaj dar. Ok, evo vidimo kako Pavlo lijepo, dakle, to tumači. Evo kaže, ako se skupi sva crkva zajedno i svi govore drugim jezicima, a uđu neupućeni ili nevjernici, neće li reći da mahnitate? Evo sad svi tu molili glasno u drugim jezicima, i sad neko dođe koji nije upućen, pa reći ovi nisu normalni. Jel? Pavlo govori o tome da to nije dobro. Jel? Treba biti razborit. Dobro. Evo malo o mojem načinu i putu vezano uz ovaj dar. Dakle, tema je dar jezika i dar tumačenja. Ja nemam dar tumačenja, to je dar koji jako poštujem ili cijenim i drago mi je da ga nemam, jer da ga imam, to bi bilo previše, predobro, nekak tak mi je dobro da nemam taj dar, jednostavno da ga cijenim jako. Ali ovaj dar jezika sam Bogu hvala dobio. Inače, slušao sam nedavno jedan svećenik imao neku propovjed pa je govorio o darovima duha i onda je rekao, ako se neko hvali nekim darom koji je dobio od Boga, tome treba taj dar odmah uzeti. Ako se neko hvali nekim darom. Znači, to je dar, to ničim nismo zaslužili, Bog nam je dao, time se ne hvalimo, nego Boga hvalimo. A ako se neko hvali nekim darom, kaže taj svećenik, svidjelo mi se, tome treba taj dar
Dakle, ja sam u srednjoj školi, za vrijeme srednje škole čuo za karizmatsku obnovu u crkvi, čuo sam za seminare u Taboru, još je pokojni brat Zvijezdan Linić držao seminare u Taboru i čuo sam, evo, čitajući na internet, tako da postoji i dar jezika. Onda sam jedanput otišao na seminar u Tabor, bio sam možda 3. srednje ili 4. ne sjećam se točno. Tamo sam bio od četvrtka do nedjelje, tata me dopeljao i otišao, ja sam ostao, došao po mene u nedjelju, bio sam, sam sam odlučio ići na taj seminar i tamo sam, kroz program koji je bio prvi put, čini mi se da sam tamo prvi put čuo uživo kako netko moli u tom daru jezika. Jedna osoba blizu mene je i pjevala daru, ima dar da neko pjeva u nekom drugom jeziku. I to mi je bilo fascinantno, to mi je bilo wow, nešto posebno lijepo. I malo po malo, naravno, rodila se želja, pa evo, ja bih htio taj dar primiti. Onda, u 4. srednje, uključio sam se u zajednicu mladih koju je vodio velečasni Damjan Koren, koji je na Veternici, imao je vikende posta, molitve, šutnje i druge programe na Veternici. Dakle, on je imao, tada je bio povjerenik za pastoral mladih naše biskupije Varaždinske i vodio je petkom susret zajednice mladih u katedrali, u kapelici, ono lijevo sa strane. I tamo smo imali susrete, to je bilo, znači, kad sam ja išao 2003. 2004. I ta zajednica naša se povezala sa zajednicom Dobri pastir, za koju ste možda čuli, koju je nekako osnovao velečasni Dražen Radigović. I išli smo s vremena na vrijeme na te velike susrete karizmatskog tipa, održavali su se u Velikoj Gorici, pa ne znam, jedno vrijeme u Bjelovaru, pa onda se preselilo zbog velikog broja u Cibonu i tako. I tamo sam, dakle, također čuo kako neki, mole u daru jezika i to je meni bilo jako zanimljivo. I ja sam htio dobiti taj dar od Boga, međutim nisam ga odmah dobio. To je bilo nešto što sam onako želio i povremeno bih se pomolio za to, ali nisam još očito bio spreman odmah ga primiti. I onda jednog dana, inače, na koji se način može primiti taj dar? Dakle, prvo ono što je važno je da si u milosti Božje, znači da si ispovjeđen, čiste duše, da se pomoliš, Bogu. Bilo bi dobro da možda uz tebe i, ne znam, bilo svećenik ili član zajednice, da se zajedno pomoli. Gospodine, ja bih htio slaviti te u drugim jezicima, u tom daru, da rastem kroz taj dar u odnosu s Tobom i tako. Ako je tvoja volja, dijeli mi taj dar. Ne treba se bojati, neki se ponekad boje, što ako se đavao tu ušulja, pa mi đavao ubaci, da onda to neće biti dar molitve, nego dar vraži proklinjanja, jel? Ne treba se bojati toga. Znači, postoji da doista vrag oponaša Božje darove i može biti da neko ima njegov, pod navodnicima, dar proklinjanja, jel? Na drugom jeziku. Ali kaže Isus, ako dijete zamoli oca da mu da jaje, zar će mu dati zmiju? Ako ga dijete zamoli ribu, zar će mu dati štipavca? Ako zamoliš Boga za neki njegov dar, pa neće te Bog prevariti, neće dopustiti da... Ali moraš biti u milosti. Znači, ako je neko u teškom grijehu, nemoj moliti za taj dar, jel? Prvo se ispovijedi, radi na svome obraćenju, a onda kad se malo stabiliziraš duhovno, možeš moliti za takve darove. Ako neko živi u teškom grijehu i moli za dar jezika, bolje nemoj da se stvarno đavo ne ubaci, pa proklinješ onda. No, ali velim, dok si u milosti, normalno živiš kršćanski, nema straha nikakvoga. Dalje,
kako se tako može primiti, to smo učili u toj zajednici onda, pa jedan način je da neko ko moli u tom daru, kako tu osobu ponavljaš ono što ona govori, ili da sam si izabereš neku riječ poput Aba, oče, ili ne znam, Gloria, slava, što znači, ili neki slog jednostavan. Znači, potrebno je pokrenuti svoj govorni aparat, u kontekstu molitve, uzeti neki slog i ponavljati taj slog ili tu riječ i čekati. Pa sad, kad Duh Sveti dođe sa tim darom, ja sam nekako uzeo si slog la i išao la la la. To mi je bilo najjednostavnije. I tako, nije se baš nešto jedno događalo, jedan put jedne večeri, onako kao da neki osjećaj u ustima neki neobičan je bio, ali malo sam se uplašio pa sam prestao. Znači, Bog je mene malo pripremao za to i onda konačno jednog dana, tako opet sam pokušao, pomolio se i tako ponavljao, la la la. I odjedanput su se pojavili drugi slogovi, mnoštvo slogova. To je zvučalo, kako bi rekao, konfuzno, ali uopće se nisam trebao truditi da produciram te slogove. To je išlo samo teklo. Sad, kad bi probali bez veze govoriti neke slogove bez ikakvog smisla, vrlo brzo ćete se zapetljati, ne možete. Ovo je samo teklo, bez ikakvog truda. Je li to? Taj dan sam onda svako malo provjeravao kroz dan da li i dalje mogu to, da samo ide. I samo išlo. I evo, onda sam nekako skužio, pa to je to. Kod mene osobno nije to bilo praćeno nekakvim trncima, osjećajem topline. Nisam nešto posebno osjećao, ali sam vidio da je to, da samo teče. I taj dar se nastavio razvijati. U početku je to niz slogova, to ne zvuči posebno lijepo u početku. Zvuči čak malo onako se osjećaš blesavo i to baš Bog hoće da se osjećaš blesavo, da budeš spreman biti ponizan, jel? Ko mala beba koja tepa, jel? Svojim roditeljima, evo govori baba, jel? Bog hoće da budeš ko malo dijete, dakle da malo svoj razum staviš na stranu jer smo ponekad previše racionalni, premalo onako se prepuštamo srcu. Dakle, tu je potrebno za to poniznost. Ali taj dar se onda razvija. I ko koristi taj dar redovito, dakle, oni koji su dobili taj dar, trebaju ga koristiti. Nije dobro ako je neko dobio taj dar ili neki drugi, u početku bio oduševljen, onda ga zanemario. To nije dobro. To je propust, grijeh. Dakle, ako ti je Bog dao neki dar, trebaš ga koristiti. Kad se koristi dar jezika za molitvu ili govor jezika, češće molitva, dakle, razvija se. To postane, to točno osjećaš što je neki jezik. To je neki jezik. Ja sam učio 5 godina talijanski i jednog ljeta sam bio na Krapnju, na Kursilju, i tamo je bio jedan bračni par koji su imali također dar molitvu jezicima, pa smo jedne večeri malo zajedno se sastali i molili. Taj čovjek je molio u daru jezika na talijanskom, ali onak malo neki dijalekt talijanskog. I onda ću ne slušam početku, to je talijanski, a taj čovjek ne zna talijanski, no? Evo, jako zanimljivo mi to bilo. Ok, to može biti jezik, na kojem jeziku ćeš dobiti dar, to Bog odredi. To može biti neki živi jezik koji se koristi na drugom kraju svijeta ili u susjednoj zemlji, ili neki mrtvi jezik koji se više ne koristi, jel? Kako sam dobio jednu potvrdu, vezano uz taj dar, jedne godine bio sam u Međugorju i tamo to je bilo na 2007. Tamo sam bio sa svojom obitelji nekoliko dana i upoznali smo dvije djevojke, sestre iz Osijeka. Su bile iz jedne karizmatske zajednice i tako smo se tih dana poznali, družili i onda
kroz razgovor smo otkrili da one imaju i dar tumačenja. Sad, taj dar tumačenja je riječi. I sad dok sretneš nekoga koji ima dar tumačenja, meni je to uvijek super. Znam da tu imaju dvije osobe, pa baš bih volio malo poslije. Znači, onda smo se dogovorili da ćemo se navečer naći pa ćemo zajedno moliti, jer nikad prije mi nije neko tumačio. Znači, osoba koja ima dar tumačenja, dok neko moli u daru jezika, dobiva razumijevanje te molitve. U srcu toj osobi dolazi, ona ne kuži taj jezik, ali joj Duh Sveti daje razumijevanje tvoje molitve. Ja sam to jutro na svetoj misiji primio sam pričest i nakon pričesti sam onako u sebi molio: Gospodine Isuse, mijenjaj me, oblikuj me, daj da budem blaži, ponizniji, strpljiviji. Molio sam za sebe da me Bog mijenja, da rastem u krepostima i tako. To mi je bilo na srcu tog dana i tako sam, nakon pričesti molio. Na večer kad smo se našli s tim sestrama, dvije sestre, i kad sam kad smo malo uveli se u molitvu, kad sam krenuo s molitvom u daru jezika, i onda je jedna od njih krenula s tumačenjem, ona je između ostalog rekla: Gospodine, mijesi me kao lončar svoju glinu. I ja se sjetim svoje molitve poslije pričesti ujutro, a to je točno to što sam ja molio: Bože, oblikuj me. A ona je to još, Duh je Sveti to izrazio još ljepše: mijesi me kao lončar svoju glinu, oblikuj me. Znači, to je bila moja molitva, to je bilo moje srce, razumijete? Kad moliš u daru jezika, to si ti. Duh Sveti te savršeno izražava tvoje srce pred Bogom. Dakle, svi koji imaju iskustvo da im je neko tumačio, kažu: to je točno ono što ja osjećam u sebi. Zato je taj dar koristan, jer nekad ne znamo što nam je u srcu, ne znamo kako bi se izrazili pred Bogom, a onda taj dar Duh Sveti te izrazi tvoje srce. Makar ne razumiješ, ali osjećaš da si to ti, da se izričeš pred Bogom. To je stvarno nešto jako lijepo i vrijedno. To je bila na neki način potvrda tog dara, i načina na koji on funkcionira. Dobro, što bih još mogao reći? Važna je, rekao sam, poniznost. U prvoj poslanici Korinčanima kaže apostol Pavao: kad bih sve jezike ljudske govorio i anđeoske, a ljubavi ne bih imao, bio bih miječ što ječi ili cimbal što zveči. Kad bih imao dar prorokovanja, a ljubavi ne bih imao ništa. Kad bih imao od tajstva znao, sve spoznanje i tako dalje, čuda činio, gore premještao, ljubavi ne bih imao ništa sam. Znači, Pavao kaže da je ljubav, krepost ljubavi, daleko važnija od svih darova. Kad bih sve jezike ljudske govorio, on tu govori o daru jezika, ne znam da li ste kad razmišljali o čemu tu Pavao govori, u hvalospjevu ljubavi. Kad bih sve jezike ljudske govorio i anđeoske. On tu ne misle najvjerojatnije na osobe koje poznaju jako puno jezika, jer su učile te jezike, nego očito govori o ovom daru, to je kontekst. Kad bih imao dar jezika na svim jezicima, i anđeoski, imaju neki anđeoski jezici, ne znam kakvi su ti, a ljubavi ne bih imao, bio bih miječ što ječi ili cimbal što zveči. Može netko nikada ne imati dar jezika u svome životu, ali imati krepost ljubavi i služenja i biti svet. A može neko imati dar jezika, a ne imati ljubavi dovoljno i ne biti svet. Samo, važno je kako posložimo stvari, zdravo, ispravno, naglasci, ali onda, ako ti koristiš dar jezika, a i ljubav vježbaš u svome životu kao krepost, onda je to pogodak, da rastiš na svaki način. I korištenje dara jezika nas otvara za Boga, sve više. Korištenje dara jezika nas duhovno otvara prema Bogu i za njegovu milost, za njegove poticaje, da smo protočni
u svome životu za djelovanje Duha Svetoga. Da rastemo i uz pomoć tog dara možemo zapravo onda i rasti u ljubavi. Jel? Ne isključuje to jedno drugo, nego kad je jedno i drugo, to je onda prava stvar. Dalje ćemo ispričati kako je Sveti Ivan Pavao II dobio taj dar, to smo malo neki dan razgovarali. Sveci, mnogi sveci su sigurno imali taj dar, nisam uspio za ovo predavanje malo o tome više doznati, ali Sveti Ivan Pavao II je imao taj dar, to će vam David ispričati. A ja ću vam, ovdje sam vam pripremio jedan tekst o daru jezika, kopirao sam ga 50 primjeraka, možda neće biti skroz dosta, neka onda uzmu koje nisu možda najbliži članovi zajednice, vi si možete kopirati. Jako dobar tekst na 2 stranice o ovom daru, objašnjava mnoge stvari i ima nekih svjedočanstava. Zaključit ću sa jednim krasnim svjedočanstvom koje ovaj svećenik, autor ovog članka, kaže sljedeće. Na jednom od svojih karizmatskih podočaša u Svetu zemlju, naša je grupa, vozeći se u autobusu, molila u jezicima. Naš je izraelski vodič bio fasciniran govorom u jezicima jedne naše podočasnice, koja inače govorila samo engleski i nešto malo portugalski. On je razumio jezik njezine molitve i rekao je da je hvalila Boga na rijetkom hebrejskom dijalektu kojim se govori samo u 2 mala sela u Izraelu, a pokraj jednog od njih baš smo u tom trenutku prolazili. Dakle, voze se kroz Izrael, vodič je iz Izraela, on nije očito u ovom karizmatskom štihu, oni mole u autobusu, karizmatici vole voliti u autobusu, ne treba pretjerivati, ali to je lijepo koji puta. On je čuo kako jedna žena moli tom dijalektom hebrejskog tog sela pokraj kojeg su prolazili. To je njemu bilo svjedočanstvo, znak za njega. Ima još nekoliko primjera u ovom tekstu, pa si uzmite, ja sam tu stavio, ne znam, budete stavili tam negdje na izlaz, pa si možete uzeti. I zaključno, ja taj dar koristim, pa ja mislim više manje svaki dan, od kad sam ga primio, spontano, kroz dan kad mi dođe, nekad na svete misi, uvijek tako da niko to ne skuži. Dakle, u sebi, lagano, niko ne skuži da molim u tom daru, tako kad osjetim u srcu da mi dođe. Nekad kratko, 10 sekundi, nekad pola minute, minutu, nekad duže, ali uvijek osjećam da nešto govorim što je izričaj moga srca, nešto lijepo, a ponekad kad imam tumačenje, onda čujem i što to govorim, onda mi je još ljepše. Hvala na pažnji.